vidjeti članice ženske pjevačke skupine Kuda Klasije iz Antunovca. One će nam otpjevati Svatovac, u našem selu tri sunca sjaju i kažu da sam lipa snaša. Stihovi su to Josipa Lakušića i glazba Tihane Hube. Počimalja Viktorija Biloš, Petra Babić i Sanja Matković, a voditelj ove pjevačke skupine je Ivana Dorušak. Kulić Klasije Antunovac.
Hvala lijepo djevojčicama za ovako prekrasno pjevanje, ali isto tako hvala lijepo i spisatelju stihova ove treće pjesme, našem gospodinu Jozi Lakušiću. Poštovani prijatelji, hvala i vama jer ste večeras bili s nama ovdje. Naravno, najviše hvala svim sudionicima koji su evo večeras sudjelovali u ovom programu. Hvala im zato što su lijepo pjevali, ne samo večeras ovdje, nego što lijepo pjevaju kroz godinu u svojim selima, u svojim mjestima i u svojim županijama. Hvala svima koji inače sudjeluju u programima Brodskog kola. Hvala vama koji posjećujete sve programe Brodskog kola. Ove godine smo u 52. smotri Brodsko kolo i sljedeći program će se održati 26. svibnja. To je Tijelovo, kad idemo u procesiju tijelovsku i kad posvećujemo programe Brodskog